Kur'an uči mrziti, jer ne možeš voljeti one koje proklinješ i nad kojima se zgražaš. Pogledajmo, Kur'an, sura 9.29, prijevod Tomislava Dretara. Tucite one koji ne vjeruju u Allaha i u dan posljednji, one koji ne drže nedopuštenim ono što su Allah i njegov prorok proglasili nedopuštenim, one koji među ljudima knjige, dakle kršćani i židovi, ne primjenjuju istinsku vjeroispovijest. Tucite ih, sve dok ne plate namet nakon što se bijahu ponizili. Židovi su rekli, Uzeir je sin Allahov. Kršćani su rekli, Mesija je sin Allahov. Takva je riječ što izlazi iz njihovih usta. Oni ponavljaju ono što su nevjernici govorili prije njih. Neka ih Allah uništi, oni su toliko glupi. Dalje, Kur'an, sura 9.123, prijevod Tomislava Dretara, otkriva ovo. Ovi koji vjerujete, tucite one nevjernike koji su pri vama, neka vas vide kao okrutne, znajte da je Allah sa onima koji se njega boje. Dakle, jasno imamo ovdje napisano da se tuku ljudi knjige, dakle židovi i kršćani. Jasno se ističe u citatu iz sure 9.29-9.30, neka ih Allah uništi i zapisane, oni su toliko glupi. I također takva riječ koja izlazi iz njihovog usta. I oni ponavljaju ono što su nevjernici govorili prije njih. I sura 9.123 govori, tucite nevjernike koji su pri vama. Dakle, vidjeti ih kao okrutne. Odnosno, neka oni nas vide, nas muslimane vide kao okrutne. Pa što je to, dakle, nego govor mržnje? Dakle, to je učenje mrziti. Trebamo li se začuditi, dakle, za mnogim terorističkim napadima. Mnogi teroristi diljem svijeta upravo opravdavaju svoja djela ajetima iz Kur'ana. Dakle, lažno je i licemjerno je govoriti o nekakvim porukama ljubavi kada postoje ovakve poruke. Nazivati nekog glupim i da ih Allah uništi, pa što to rađe u čovjeku prosječnom koji je, dakle, rođen u muslimanskoj obitelji, koji vjeruje da je Kur'an njemu knjiga objavljena od Boga, što to njemu u srcu rađa? Definitivno netrpeljivost. On, dakle, ima argumente da smatra glupima one koji ne misle što on. Dakle, da smatra glupima židove i kršćane, glupima, zato jer oni ne vjeruju u Allaha i Muhameda. I ne samo to, dakle, sura 9.123 otkriva da se ponašati treba okrutno, okrutno prema nevjernicima. Razmotrimo sada razliku između Biblije i Kurana. U Bibliji je riječ nevjernik spomenuta svega 10 puta, dok je Kuran višestruko manji sadržajno od Biblije. Kuran je opterećen nevjernicima. On je opterećen borbom protiv nevjernika, a među nevjernike, dakle, svrstava čak i židove koji nemaju, dakle, nemaju ni pogovora o trojstvu koje je ionako monoteistički opis Boga za one koji razumije opis trojstva, ali, dakle, oni čak i židove proglašavaju nevjernicima, a židovi zapravo nikada nisu proglasili Uzeira Allahovim sinom. Dakle, ovakve nekakve besmislice nemaju, jednostavno ne drže vodu. Božjom djecom su proglašavani kraljevi u Starom Zavjetu. Dakle, Božjom djecom i da je Bog proglašen za oca, to je poznato još iz Starog Zavjeta, ne samo Novog. Dakle, besmislice što Islam tvrdi i mržnja koja je posijana u Kuranu je nema veze sa objavom Starog Zavjeta. To nije nastavak na prijašnje objave, kako je govoreno. To je manipulacija ljudima. Ljudima se, dakle, pristupa na neki prijevaran način. Biblija jasno upozorava da se provjeravaju duhovi i da onaj anđeo koji bi objavio nekakvo drugo evanđelje mimo ono koje smo primili u Bibliji, to se spominje u poslanici Galačanima, da je to prokleti anđeo. I nevjerojatno, ali baš u islamu se pojavio anđeo koji je
došao navještati evanđelje, to drugačije, potpuno drugačije od onog biblijskog. Dakle, pozivamo svu braću muslimane da se preispitaju nad ovim riječima. Ako se naziva kršćani židove toliko glupima i neka vas vide okrutne, dakle, prema židovima i kršćanima, kakva je to Božja riječ? Pa kakav je to Bog koji želi zavadu među ljudima, te širiti nasilje? Dakle, ali ne zbog grijeha, nego samo zato jer nisi musliman. Naređivano je čak nasilje u Starom Zavjetu nekim. Dakle, Mojsiju je naređeno da pobije Midijance, no nikada nije naređivano da se bore protiv nekog drugog naroda samo zato jer oni nisu židovi. Ne. Božja riječ je sva u ljubavi, milosti i prihvaćanju drugoga. Onaj koji ljubi Boga mora ljubiti svog brata do sebe. Taj koji ljubi svog brata tek tada može reći da ljubi Boga, zato jer ljubiti brata do sebe je ljubiti Boga. To je ono što nam objavljuje evanđelje Isusa Krista, Sveto pismo. Isus jasno kaže, ljubite svoje neprijatelje, molite za one koji vas progone. Božji blagoslov.